većeg interesa javnosti ovoga i više medijskih postupka koji traju od ponedjeljka do danas, ovog događaja koji se dogodio u nedjelju prošlu na Platku. Prvo potrebno demantirati neke natpise i insinuacije da je policija tu nestručno odradila svoj posao ili da je nešto pokušala zataškati. Dakle, ovaj događaj koji se dogodio na Platku, o kojem će vam načinu policijske postaje više reći, policija ovdje postupa kao tijelo koje provodi izvide po svojim utvrđenim činjenicama, dokazima će biti izvješten nadležni sud, dakle prekršajni općinski sud u Rijeci i o tome je izvješteno i općinsko državno odvjetništvo. Što se tiče natpisa o utjecaju na policiju, jedini utjecaj u stvari bio putem medijskog prostora. Dakle, nikakav utjecaj na naš rad nije bio, mi sa medijima činjenicama i dokazima. Policija ne kažnjava, policija podnosi pismena i dokaze nadležnim tijelima. Vezano za događaj koji se desio 29.1. na skijalištu na Platku, mogu vas izvijestiti da je nakon zaprimljene dojave policijski službenici i policijske postaje su se uputili na mjesto događaja, gdje su na mjestu događaja zatekli sudionike navedenog događaja, koji su, po prvim informacijama koje su imali, zbog sumnje u počinjenje prekršaja, privedeni u policijsku postaju. Nad istima je provedeno kriminalističko istraživanje, gdje su od njih u sklopu tih istraživanja provedene sve mjere i radnje koje su predviđene zakonom, i oni su u policijskoj postaji zadržani za vrijeme koje nam zakon dopušta. Nakon čega su isti pušteni na slobodu. Daljnjim tim istraživanjem prikupljene su činjenice, materijalne, personalni dokazi, gdje je sa današnjim danom završeno tim istraživanje, gdje je potvrđeno da su sve ozlijeđene osobe zadobile lake tjelesne ozljede, što je potvrđeno nalazom i mišljenjem vještaka iz Zavoda za sudsku medicinu i kriminalistiku Medicinskog fakulteta u Rijeci, gdje je istima dostavljena cjelokupna medicinska dokumentacija koje su oštećene osobe prikupljale tijekom ovih dana, gdje nam je sve zajedno potvrdilo osnovanu sumnju da je 5 sudionika događaja počinilo prekršaje iz domene zakona prekršajima protiv javnog reda i mira, uz pismeno proslijeđena i na općinsko državno odvjetništvo, za koje smo utvrdili da postoji osnovana sumnja da su počinile prekršaje iz domene zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira. Možete precizirati koji pet? Pretpostavljam da su to trojica iz Dolbe i ja koji su driftali i... Znači, policija se ovdje ne rukovodi. Policija se ovdje ne rukovodi ko je ko, nego oko tome da li je sudionik u kažnjivom događaju ili nije. Utvrdili smo činjenice da je 5 osoba sudjelovalo u ovom događaju, tamo je bilo više osoba, prisutno međutim 5 je počinilo prekršaj. Kriminalističko istraživanje, danas smo dobili kvalifikaciju ozljeda, policija ne može kvalificirati ozljede, to radi ovlašteni kvalificirani liječnik. Je li po vama ova priča završena? O tome će odlučiti sud i državno odvjetništvo u slučaju da proceni da li postoji kazneno djelo, ali mi to nećemo prejudicirati naravno. No, konkretno. Je bila ženska osoba u tih dvoje ostalih? Da, jedna je ženska osoba koja je bila sudionik, međutim ona nije prijavljena. Ne. A ženska osoba nije prijavljena? Ne. Ali je ozlijeđena također. Zbog kojih prekršaja je prijavljen član GSS-a i ova druga osoba koja... Sve osobe su prijavljene za 2 prekršaja, odnosno svaki od njih po utvrđenim činjenicama, za članak 6 našto dosko ponašanje zakona o javnom redu i miru i članak 13 sudjelovanje u čemu. Zašto je sve dobro? Dakle, policijska uprava Primorsko-goranska ima na godišnjoj razini preko 1100 prekršaja protiv javnog reda i mira. Ne ovakvih. Konkretno 99 prošle godine ovoga, koji su ovakve vrste. Nismo o tome niti šutili, niti prikrivali. Dakle, dobili smo medijske upite od određenih medijskih kuća još u ponedjeljak i na to smo odgovorili i potvrdili događaj.
Ali dobivamo informacije na dnevnoj bazi da je nekom otuđena torbica, da je nekom otuđen novčanik. Ja ne umanjujem ta kaznena djela. Mi za prekršaje ovakve vrste u pravilu ne izvješćujemo jer ih imamo preko 1100 godišnje. Dakle, ne. U policijsku upravu, odnosno policijsku postaju, su se uključili specijalizirani policijski službenici ravnateljstva policije, kojima je to linija rada, i specijalizirani policijski službenici policijske uprave. Ne. Također među